U Muzeju Republike Srpske organizovana je manifestacija povodom Dječije nedjelje pod motom Porodica na prvom mjestu. Odraslima je poručeno da moraju preuzeti odgovornost, da spoštuju i ostvaruju dječija prava i da im obezbijede sigurno i bezbrižno odrastanje, jer djeca to ne mogu sama. Na početku dječije nedelje ključeve grada preuzimaju najmlađi. Učenik Banjalučke osnovne škole Ivo Andrić, Nikola Gostić, ove sedmice simbolično će upravljati gradom. Dobio sam ključeve grada i čuvat ću je baš dobro i brinuću o gradu se ovih 7 dana, brinuću se baš lijepo sa svojom četom. S obzirom da je porodica najvažnija u odrastanju djeteta, ovogodišnji moto je porodica na prvom mjestu. Cilj dječje nedelje je prije svega jačati svijest o tome da djeca bez obzira na njihov uzrast imaju svoja prava. A prava djeteta nije ništa drugo nego potreba koju svako dijete ima na putu svog odrastanja. Muzej Srpske godinama učestvuje u obilježavanju dječje nedelje. Uključili smo materijale i sadržaj iz UNDP-a, UNEP-a, UNESCO-a, UNICEF-a koji smo dobili i kreirali specifičan program. U petak, 7. oktobra, za djecu viših razreda osnovnih škola planirana je cjelodnevna radionica Život na zemlji.